Na sastanku održanom iza zatvorenih vrata razgovaralo se o brojnim neriješenim predmetima na relaciji grad Županja, Ministarstvo državne imovine. Miličević po završetku i više nego zadovoljan. Prije svega zahvalio se mom ministru što je došao Županju na naš poziv. Danas se poslove koji smo planirali smo odradili, mislim da je bilo jako pozitivna atmosfera, na tragu toga očekujem da će biti rezultati takvi. Ima puno neriješenih predmeta sa gradom Županjom i Ministarstvom državne imovine koji datiraju još više od 12 godina, tako da smo danas prešli na radnom sastanku sve te predmete. Kao što je primjerice ovaj vezan uz naselje Šećerane. Riječ je o zemljištu na kojem su stambene jedinice, ono je u vlasništvu države za razliku od stanova koji su u vlasništvu stanara. Dogovor je postignut, ukoliko se bude brzo reagiralo, Šećeranci će moći odahnuti. Dogovorili smo način na koji ćemo to riješiti u vrlo kratkom vremenu. Gradonačelnik će podnijeti zahtjev, procjena će se izvršiti i zemljište će Republika Hrvatska darovati gradu Županji kako bi oni riješili izravno sa svim pojedincima. To možemo očekivati u roku 3 mjeseca da će se riješiti. Ministar je bio precizniji te pojasnio koliko je potrebno ministarstvo da reagira nakon što zaprimi zahtjev koji treba podnijeti grad Županja. Kad se kompletira cijela dokumentacija, Ministarstvo državne imovine će u roku 1 mjesec dana reagirati pozitivno. Uz navedeno govora je na sastanku bilo i u sudskom sporu sa gradom Županjom, kojeg je ministarstvo, kako pojašnjava ministar Marić, naslijedilo preko Državne agencije za osiguranje štednih uloga i sanaciju banaka. Mislim da nije način da se to sudski rješava, nego ćemo pristupiti nagodbi i jednom racionalnom rješenju na dobrobit i grada Županje i Republike Hrvatske. Posjet ministra Marića Županji Miličević je iskoristio da bi ga upoznao s nekim gospodarskim subjektima koji su nositelji gospodarstva u ovome kraju. Ovo je nešto što me veseli, da se u Hrvatskoj proizvode kombajni sa Mercedesovim motorima i zato vrlo rado ću obići dati potporu ovakvom projektu, jer kad bi više bilo proizvodnje, bilo bi puno gospodarska situacija drugačija u Hrvatskoj. Želimo biti dobro domaćini i da takve utiske odnese odavde, a posao koji smo dogovorili, ja se nadam da ćemo ga relativno brzo završiti. Priča se zakotrljala, a predmeti od kojih su neki čekali 12 godina da ih izvuku iz ladice, ponovo su na stolu u procesu rješavanja. A hoće li koliko brzo županjski dogovor biti realiziran, kao i uvijek, svjedočit će vrijeme. Radovan Žuhadar, vlasnik je i direktor tvornice lijekova. Nakon teških početaka, njegova tvrtka danas drži 20% hrvatskog tržišta farmaceutskim proizvodima. Govoreći o izazovima i problemima poslovanja u Hrvatskoj, ističe plaćanje poreza prije nego li naplati robu, a dobro je poznato da su dugovanja bolnica u Hrvatskoj i do 900 dana. Ja nemam ništa protiv, nek bude porez koliko god hoće. Ja ću platiti dan kad meni država plaća istog sekunda. A ti sad moraš dignuti kredita, plaća državi porez. Čujte, otkud ću dati ljudima plaću? Uz plaće zaposlenicima sigurnost je nužna i poduzetnicima i ulagačima, naglasila je Zrinka Šesto, vlasnica jedinog elektrosolarnog broda na Dunavu. Naravno, tu se uvijek dotaknemo birokracije u Hrvatskoj koja jeste takva kakva je i koja se definitivno mora relaksirati, a onda i visoki porezi, s čime mi zaista nismo konkurentni ovdje u Hrvatskoj za razliku od drugih turističkih europskih tržišta. Na regionalnom forumu u Vukovaru sudjelovao je i kreativni direktor i suosnivač tvrtke za razvoj videoigara. Mi smo imali dosta veliku sreću da smo našli investitore, odnosno poduzetnika koji su zainteresirani, koji prate IT sektor i oni su već bili spremni investirati neke iznose. Iako su različite zbog onoga čime se bave, zajedničko pričama ovih poduzetnika je to da su se unatoč nerijetko antipoduzetničkoj klimi u Hrvatskoj odvažili i krenuli. No gospodarski rast ne može se i ne smije temeljiti samo na entuzijazmu pojedinaca, istaknula je u Vukovaru zastupnica u Europskom parlamentu Ivana Maletić.
Važno je vidjeti što ljudima treba i kroz politike odgovoriti na njihove potrebe i pomoći im da razvijaju te svoje ideje. Samo tako možemo doći do dobrih radnih mjesta kojima ćemo vratiti naše ljude koji su otišli, a to je cilj i evo, čak i europske politike. Europske politike su značajne u našem boljem sutra i baš zbog toga je značajno izići na izbore za Europski parlament u svibnju sljedeće godine, poručeno je s regionalnog foruma u Vukovaru. Mi zapravo želimo mobilizirati građane. Jedan od načina na koji to činimo je da i komuniciramo sve ono što Europska unija nudi, omogućuje i pruža između ostaloga i ovoj regiji. Na izborima za Europski parlament 2014. Hrvatska je bila u skupini zemalja s najmanjom izlaznošću, tek nešto više od 25% birača. Posebno je nizak odaziv bio među mladim. U dobnoj skupini od 18 do 24 godine na izbore je izišlo svega 13%. Stoga su iz ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj s Vukovarskog foruma koji je održan pod nazivom Europa u Slavoniji pozvali građane da se uključe u kampanju Ovaj put glasam. Veliki projekt izgradnje biciklističke staze od Vinkovaca do Andrijaševaca, čiji je prvi dio od naselja Rokovci do šume Kunjevci izgrađen još prije 2 godine, konačno je priveden kraju, asfaltiranjem drugog dijela staze od Kunjevaca do Sopota. Mislim da je ovo bio dobar projekt i evo, nadovezali smo se na općinu koja je to napravila i prije. U budućnosti planiramo također da to bude nekako jednolično i da dovedemo u stanje tu istu našu stazu da bude istog ovakvog oblika sa svom onom opremom koja je danas na njihovoj strani. Uređenjem, opremanjem i obilježavanjem nove dionice od 1200 metara radovi će ubrzo biti u potpunosti završeni. Na radost korisnika koji su ovako spajanje Vinkovaca i Rokovaca, odnosno općine Andrijaševci, nestrpljivo čekali. Osim toga, bitno je napomenuti da su ovdje ljudi dobili jednu prometnu komunikaciju, sigurnu u prometu, da su dobili komunikaciju koje mogu doći do obližnjeg ugostiteljskog objekta, do arheoloških lokaliteta kao što su Sopot i Rokovačka zidina, isto tako do Vrapca, dakle zračne luke i do same općine Andrijaševci. Da ova staza doprinosi poboljšanju života obaju susjednih mjesta, slažu se svi planirajući daljnje zajedničke ciljeve u svrhu poboljšanja i unapređenja komunikacije za dobrobit zajednice. Sretan sam i iz razloga što sam sa gradonačelnikom dogovorio da ovo nije kraj, nego da će staza dobiti popratne sadržaje, pa ajmo reći u okviru nekih projekata, u okviru fondova, kad raspišu natječaj, nadamo se i osvjetljenju ove biciklističke staze, a isto tako i njenom dolasku do same zaobilaznice. Dobar početak zajedničkih projekata spajanja, jer mi smo jedan prostor, funkcioniramo zajedno i ovo je evo, najbolja poruka svim našim građanima da na jedan lijepi zajednički način možemo doprinijeti ugodnijem životu. 900 tisuća kuna vrijedan projekt financiran iz proračuna grada Vinkovaca koji obuhvaća dionice staze uz rijeku Bosut preko Sopota pa sve do Kunjevaca. Vrijedan je svake uložene kune, istaknuo je Bosančić. Dobio se jedan lijepi potez do same općine da evo, ljudi mogu kažem, jedno duže vrijeme boraviti u prirodi, jer ko krene u šetnju ovom stazom imat će što raditi cijelo popodne. Dani kruha i zahvalnosti za plodove zemlje ove godine su u Vrpolju obilježeni na drugačiji način nego li je to bilo do sada. U osnovnoj školi Ivan Meštrović u suradnji s roditeljima, udrugama i obiteljima organiziran je i sajam poduzetništva. Organizirali smo jedan, tako reći, sajam poduzetništva. Pozvali smo, znači, upravo te obitelji koji se bave
proizvodnjom, preradom voća, povrća, mlijeka, mliječnih proizvoda, meda, pa čak uzgajanjem životinja, izradom rukotvorina, nekakvih ukrasa itd. Veliki broj posjetitelja okupio se na prostoru ispred škole. Jedni su prodavali, drugi kupovali. Sajam u Vrpolju zamišljen je kao skromni doprinos razvoju poduzetništva na području cijele općine. Poduprijet oni koji su došli izložiti svoje proizvode, zato su i došli da mi nešto uzmemo, jer ovo sve što ovdje je izloženo, znači nećemo koristiti, većinom je ovo zdrava hrana. Prodavalo se na sajmu sve što se moglo kupiti, od voća, sira, meda, sjemena starih sorti do domaćih rezanaca ili ukrasnog heklaraja, ali moglo se nešto i naučiti. Evo ovo djeco, vidiš, su djeca u radionici radili, tu su onako lagano, samo namače vuna, zaveže, jel da nastane ovako, tu su četvrti razred osnovne škole radili. Svi izlagači i OPG-ovci dobili su zahvalu za sudjelovanje na sajmu, a za djecu su organizirane stare sajamske igre i radionice. Kako to već biva, svaki kraj ima svoje tradicionalne igre, ali ono što je bitno, igre su se igrale s rekvizitima koji su se nalazili u prirodi, od drva, štapova, krpenih lopti. Ubacuju ove kolutiće na štapove i na koje ubace štap, jedan, dva, tri, toliko dobiju bombona. Dobro, koliko najviše mogu dobiti bombona? Tri. Dobro, to se mogu dobiti više ako ubace, na primjer, na tri, na dva. Lončića, care gospodare, igre ogledala, ledenjaka, već one stare, stare igre koje su se igrali i moja baka i djed, tako da evo, pokušali smo to malo oživjeti. Svakako, naravno, da je dobro. Pogotovo u ovo vrijeme kada su djeca većinom zaokupljena različitim aktivnostima koje nisu baš aktivnosti koje se izvode vani, nego su oni većinom unutra i svakako je dobro da se i oni međusobno druže, znači između sela, jel su ovdje učenici Vrpolja, Čajkovaca i Perkovaca. U Vrpolju su u dvorištu osnovne škole Ivan Meštrović proizvodi sa štandova planuli. Nitko nije otišao kući praznih ruku. Kao i na svakom sajmu, dobro se i jelo, a najbitnije je da su se svi odlično i zabavili. Mali su Vinkovčani prvi puta u svom gradu uživali na novom dječjem igralištu s gumenom takozvanom antistres podlogom. Projekt izgradnje ovog dječjeg igrališta vrijedan 600.000 kuna realizirao je grad Vinkovci u suradnji s agencijom VIA. Sredstva su u cijelosti povučena iz fondova Europske unije. Evo, uspješno smo u realizaciji tog projekta, znači ovdje možemo još očekivati postavljanje ograde od strane parkirališta da spriječimo istrcavanje djece među automobile, zatim postavljanje klupa i urbanih sadržaja, znači klupa, stolova za sjedenje i kanta za smeće, i stavit ćemo također i video nadzor zbog sve češćeg uništavanja gradske imovine. Ovako igralište prilagođeno djeci s posebnim potrebama nije i jedino koje grad Vinkovci planira izgraditi u narednih 60 dana. Nova dječja igrališta, njih ukupno 5, financirat će se isključivo iz gradskog proračuna, a vrijednost tog projekta iznosit će više od 700.000 kuna, najavio je Šandrk. Nova igrališta idu u centru, znači kod doma izviđača, ide jedno igralište u Zagrebački blok, jedno igralište ide u Radićev blok, jedno igralište ide u Malu Bosnu i jedno igralište do Novo Selo. Da su gradske vlasti prepoznale potrebu i djece i roditelja, govori činjenica da imaju i dugoročne planove za uređenje gradskih prostora za djecu, ne samo za naredno razdoblje od 60 dana, nego i za cijelu sljedeću godinu, poručeno je. Koja će biti manja, ali će također imati ovako lijepu opremu gdje bi evo i određene i rubne dijelove grada pokrili, a u sljedećoj godini još 5, tako da bi svaki mjesni odbor dobio jedno lijepo dječje igralište koje će biti evo adekvatno današnjim potrebama. Kada vidimo svu ovu djecu koja su danas ovdje i koja su već ovih 2-3 dana, onda vidimo da je ovo bilo stvarno potreba koja se evo pokazala najboljom mogućom investicijom. Osim izgradnje novih igrališta u planu je, kako je najavljeno, i obnova starih i dotrajalih dječjih igrališta u Vinkovcima, a njih je ukupno 44.
Na mjestu nekadašnjih šećeranskih škola još stara netaknuta zgrada za tehnički odgoj. I ona čeka rušenje. Tu je još nezadugo, tek kao podsjetnik da se ovdje stjecalo znanje, osnovnoškolsko, ali i ono gimnazijsko. Rušenjem starih derutnih škola osnovne gimnazije napokon je riješen dugogodišnji problem. Odahnuli šećeranci, ali odahnuo i županjski gradonačelnik. Jeste, ovaj problem je dugo prisutan, ali isto tako ja znam reći, kad se steknu uvjeti, taj se problem riješi. Mi smo često puta insistirali prema županiji, jer ovo nije naša imovina, da nam pomognu, evo, otvorila se mogućnost da nam pomognu i mi smo, čim smo dobili mi godnjih i suglasnosti, mi smo pristupili tom rušenju. Investicija je negdje prilike 120 tisuća kuna, na dobrobit svih građana ovdje. A o kojoj je dobrobiti riječ, pojasnio nam je Marko. Živi u neposrednoj blizini škola. Sretan je što se napokon stavila točka na i i što će problem starih šećeranskih škola biti spremljen u ladice prošlosti. Ja ovdje stanujem, ovdje preko i ovdje sam doživljavao svašta. Bilo je svega i svačega. A sada je druga situacija i ovo je puno bolje. I ovdje će se, ja vjerujem, da će se napraviti nešto što narodu koristi. Što konkretno, za sada se ne zna. Zemljište je u blizini poduzetničke zone i ima svu potrebnu infrastrukturu. Zemljište je vlasništvo županije, odnosno tri škola. Međutim, grad županija ima imovine, a imaju mogućnosti možda nešto i sudjelujemo u kupnju toga. Površinski bi odgovaralo u inkubatoru, pa ćemo procijeniti da li iću tu priču ili nećemo, ali kad steknu uvjeti, odnosno kad završi kompletna investicija, to će biti do kraja godine, onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Bitno je da su se ruševine uklonile i da se smeće odvezlo, mišljenje je ovaj šećeranac. A što će niknuti, nije važno, jer sve je ljepše od onoga što je gledao iz svog stana, jednako kao i ostali stanovnici šećerane, i to gotovo više od 20 desetljeća. Ovo je sada super. Još kad se još ovo malo očisti, to će biti prava stvar. Jer ovdje se radilo i droga i sve moguće što postoji. A da je doista bilo mjesto zaraze jer su ovdje nesavjesni građani odlagali i smeće, potvrdio nam je izvođač radova, zadužen za rušenje i čišćenje ovoga prostora. Pa otprilike oko 3000 kubika do sad odveženo. To što šute, što bilo je jako puno što nismo u biti predvidjeli. Na početku smeća koje je tu bilo odlagano u toj zapuštenoj, šikari, tako da ono čak i u školi, smo zatekli nekakav otpad, koji je bio od prije nešto ostajalo, tako da ono, ali sve u svemu, išlo je to nekakvim svojim tijekom, sad smo blizu kraja. Vremenski uvjeti su poslužili, pa se radovi koji su počeli polovicom rujna polako privode kraju. A kraj ove priče bit će kada se teren izravna i posjeće svo ovo drveće, bolesno i staro. Pa ja vjerujem idući 10 dana da bude ovako lijepo vrijeme, da će se to, što kaže, završiti, da će se vidjeti kraj. Zavjerovati je kako se neće morati čekati kako bi ovdje niknulo nešto korisno i na dobrobit svih građana, kao što se čekalo da se uopće nešto počne raditi u naselju šećerane. S obzirom da je uz ovaj posao nedavno asfaltirana i glavna cesta kroz naselje, te da će se ovih dana prići rješavanju pitanja zemljišta na kojem su stambene zgrade, ovdašnji stanovnici imaju razloga za optimizam. Ovih dana ćemo vjerojatno ići u rješavanje zemljišta putem ministarstva imovine, zemljišta naše šećerane, odnosno ljudi su pokupali stanove, ali nisu riješili imovinsko pravne odnose vezano zemljište. Ja se nadam da će RH prepustiti gradu zemljište, a onda bi mi išli u rješavanje svih tih imovinsko pravnih odnosa na temelju zakona vlasništva ljudima koji žive ovdje. Upravo kako je konstatirao županjski gradonačelnik na početku ovoga priloga. Kad se steknu uvjeti, taj se problem riješi. Očito je da su se stekli uvjeti, pa se i naselje šećerane napokon našlo na listi prioriteta. Ono je, a to je nepobitna istina, bilo jedno od najljepših i najurbanijih naselja. Ostaje pitanje, kome je i zašto odgovaralo da se ovako zapusti, zaboravi i ostavi zubu vremena? Jeste li se ikad zapitali kako se sa svakodnevnim aktivnostima nosi osoba koja ima poteškoće u koncentraciji?
Da, ima tri razine, ima kao brončani level, srednji. S tim poteškoćama nose se i odrasli i djeca. Gunjanska osnovna škola od danas je vlasnica sustava učenja Play Attention, tehnologije pomoću koje se značajno može istrenirati koncentracija. Može se pojačati kontrola unutarnjih emocija i to jako može, ja mi reći, pomoći osobama koji imaju ADHD, koji imaju blage oblike autizma, dislekcija. Vidio sam da bi to zaista moglo biti dobro. Pa ako bude pomoglo za 10 učenika, to će biti već super. Tijekom održane edukacije, djelatnici škole saznali su sve potrebno o funkcioniranju sustava i isprobali ga na licu mjesta. Javljanje crvene boje u lijevom gornjem kutu znak je koncentracije, a bijela boja je pokazatelj suprotnog. Postoje ta tri senzora koja se stave na površinu kože i onda ti senzori putem kože mogu prepoznati da li smo mi koncentrirani ili nismo. I onda imamo jednu igricu na kompjuteru, na primjer riba pliva, i ako se mi koncentriramo, ako uređaj prepozna da smo koncentrirani, onda ta riba ide prema dnu. Ako nismo koncentrirani, riba ide na površinu. Rezultat djelatnice koja je odlučila isprobati uređaj bio je 61%, što znači da nije bila dovoljno koncentrirana na zadatak. Kako vrijeme ide, čini mi se da svi mi polako u ovom vremenu postajemo hiperaktivci i da je sve više djece sa tim hiperaktivnim sklonostima. No valja spomenuti da je uređaj testiran u prostoriji puno ljudi, dok se s učenicima radi individualno. Sustav je to kojem se pomoću igara treniraju kognitivne vještine, a svaka igra razvija određenu vještinu. Razvija se održavanje pažnje, razvijanje pamćenja, pospješuje završavanje zadatka i ignoriranje ometajućih sadržaja, a razvijaju se i vještine organiziranja. Najčešće mi stavimo tu, a mora biti baš na koži, znači ne preko odjeće, tu je nekak najpraktičnije, to ne smeta djeci. Ako se vježba kontinuirano, analize pokazuju da se koncentraciju može značajno poboljšati, jednako kao i mišiće baveći se sportom. Za prve rezultate potrebno je najmanje 15 do 20 tretmana koji se provode 2 puta tjedno i traju 30 minuta. Škola u Gunji, 12. u Hrvatskoj, koja će koristiti uređaj. Mi imamo u našoj blizini, a i u našoj integraciji zapravo i našu udrugu Zvjezdice, koje također su izmiješana djeca, i tamo su i ovdje su, i ja vjerujem da ćemo za početak imati sigurno 10-15 učenika kojima ćemo omogućiti ovakvu vrstu terapije. Predstavljeni sustav učenja mogu isprobati i druge zainteresirane škole. Na školama je za sada da se nekako organiziraju kako da taj rad implementiraju u svoj način rada, i tako da evo ga, pozivamo isto sve škole da slobodno mogu kontaktirati ove ostale škole da vide kako su oni zadovoljni, kako učenici reagiraju, da li im pomaže, da li ne pomaže. Kao što je već većini građana Hrvatske poznato, demografska slika stanovništva sve je lošija, stanovništvo nam je sve starije, a broj obitelji s troje i više djece sve je manji i manji, unatoč izreci da su djeca naše najveće bogatstvo. Kako žive velike obitelji u Hrvatskoj, pitali smo građane. Teško, teško. Imamo upravo tako, evo, kćerka i mi ima troje djece i vrlo teško. Teško, teško. Pa šta je 300 kuna djetetu dati? To nije, ni 1000 kuna nije dovoljno. Razumijete me? Da. Većinom velike obitelji imaju slabija primanja i onda je teško. Niko nije lako, mislim. Tim, pogotovo tim velikim obiteljima koji imaju više djece, na primjer, i to. Nikom nije lako, ali žive neko. Snalaze se svako. Teško, muče se. Kupe kofere, pakuju i odlaze dalje. Mnoge se obitelji pakuju i odlaze dalje u Europu. Ali ni europske zemlje nemaju puno bolju demografsku sliku. Ja imam kćer koja ima 5. Je, teško. Ali nije samo kod nas, teško je i u Njemačkoj. Da je lako, imali bi i oni po 5 djece. U Republici Hrvatskoj prema posljednjem popisu stanovništva živi oko 868 tisuća obitelji s djecom, od toga 113 tisuća obitelji su obitelji s troje i više djece. Zbog velikih potreba ove godine osnovana je i udruga Obitelji 3+, koja je postala i pridružena članica Konfederacije nacionalnih udruga iz različitih europskih zemalja, koje zastupaju interese velikih obitelji.
Ministarstvo za demografiju podržalo je u cijelosti udrugu Obitelji 3+ u njezinom radu. Članovi udruge mogu biti roditelji koji skrbe za troje ili više djece. Želimo okupiti prvenstveno roditelje, odnosno skrbnike koji skrbe za troje ili više djece po uzoru na cijeli niz drugih europskih zemalja. I onda, ako ćemo zajednički djelovati, smatramo da ćemo se puno lakše na koncu izboriti za neke zajedničke ciljeve koje spadaju u problematiku velikih obitelji. Udruga Obitelji 3+ pruža podršku obiteljima s troje i više djece, štiti, zastupa i promiče njihove interese i intenzivno radi na poboljšanju kvalitete života članova. Najnovijim projektom Obiteljska kartica nastoji se redovnim članovima omogućiti povoljniji pristup i povoljniju kupovinu raznih proizvoda i usluga. Obiteljska kartica, mi ga kažemo, zovemo ga da je to bazni projekt udruge, u okviru kojega redovni članovi udruge, a to su svi oni roditelji koji skrbe za troje ili više djece, mogu ostvarivati određene pogodnosti, to su u pravilu određeni popusti, tako akcijski i slično, kod partnera udruge. Partneri udruge su različita poduzeća koja nude proizvode ili usluge koje ulaze u potrošačku košaricu. Neovisno o sektoru, automobilskom, hrana, drogerija, odjeća, obuća, zdravstvene usluge ili kozmetičke itd. Da danas nikome nije lako, složit ćemo se svi. A da je velika obitelj i velika sreća, slažu se i naši građani. A za pomoć velikim obiteljima tu je udruga Obitelji 3+. Šta mislite, kako žive obitelji koje imaju više od troje djece? Super. Super sretni što imaju troje djece. Bolje troje nego jedno. Ja mislim bar. Pa veselo uglavnom. Vjerovatno ljepše nego tamo gdje je manje djece. U sklopu rukometnog kluba Viro Virovitica 2005. godine osnovana je škola rukometa. Primarni joj je cilj pružiti sportsko predznanje i na taj način naučiti djecu osnovama rukometa, tehnike, taktike i koordinacije. Osnovali smo školu rukometa da bi stvarali sami sebi igrače, s obzirom da mi financijski ne možemo dovoditi igrače iz drugih sredina, pa smo onda krenuli sami. Ne? Napravili smo školu. Počeli smo nešto raditi, prvo sa jednom ekipom, dvije ekipe, tri ekipe, kako su godišta dolazile, tako smo mi rasli da bi sad bili ovo što jesmo, odnosno tako ustrojeni kakvi smo sada, takvi smo nekakvih zadnjih 10-11 godina otprilike. U Virovitičkoj školi rukometa je 149 dječaka raspoređenih u 6 ekipa koje se natječu u međužupanijskim ligama i u prvoj hrvatskoj rukometnoj ligi. Trenira ih 8 licenciranih trenera koji su bivši ili sadašnji igrači rukometnog kluba Viro Virovitica. S ekipama se bavi 7 trenera, imamo 8. trenera koji se bavi isključivo vratarima, to je znači jedno poznato ime rukometno, Franjo Metar, koji je godinama, da ne kažem desetljećima u rukometu, čovjek koji je radio i sa reprezentacijama Katra, je trenirao godinama isto vratare. Marko i Matko Crljenić zajedno treniraju najbrojniju ekipu u školi rukometa. Dječake koji su rođeni 2006. godine i s njima ostvaruju odlične rezultate. Trenutno je u ekipi 29 dječaka koji treniraju 4 puta tjedno. U tom periodu mi upoznajemo djecu općenito sa pravilima, sa nekom tehnikom, hvatanje, dodavanje lopte. Poslije toga prelaze na veliki rukomet, znači mi smo sad već druga godina velikog rukometa. E tu sad već kreću, znači, zahtjevni tehnički elementi, čak i taktički elementi, tu sad treba se i pomučiti kao trener i kao trener da se neki rezultat ostvari, jer djecu uz te utakmice uvijek ih zanima neki rezultat. Imamo par strašnih klinaca koji su, Matko Moslavac prvenstveno bio najbolji strijelac na zadnjem državnom, tu su još, kog da istaknem, sada nekog ne bi zaboravio, ali imamo na primjer 3 klinca koji su išli u selekciju Slavonije u Švedsku na Partille Cup. To su bili Leon Matijević, Jako Kosanović i Matko Moslavac. Oni su tamo su odličan rezultat ostvarili u jakoj konkurenciji, osvojili su zlato. U ovoj kategoriji naziru se nove nade virovitičkog i hrvatskog rukometa. Matko, Jurica, Siniša i Rene rekli su nam zašto su odabrali baš rukomet, što su sve naučili na treninzima te koji im je sportaš uzor.
Pa on je zabavan, mogu upoznati prijatelje, atraktivan je. Naučio sam voditi loptu, finte raditi i razne druge stvari. Zato što mi je dobar sport i zato što je borben. Pa učio sam voditi loptu, šutati sa finte. Koji ti je sportaš? Pa, nijedan. Luka Cindrić. Domagoj Duvnjak. Zašto baš on? Pa on je jako dobar, dobro igra, ima dobre finte i možemo svašta naučiti od njega. Da je osnivanje škole rukometa bio pun pogodak, pokazuju i rezultati seniorske momčadi rukometnog kluba Viro Virovitica, u kojem trenira i igra 20 domaćih igrača. Pod kormilom trenera Damira Vašarevića, dečki igraju prvu Hrvatsku rukometnu ligu Sjever. U novu sezonu su ušli vrlo uspješno i trenutno se nalaze na vrhu tablice ispred ekipe Bjelovara. Unutarnji i vanjski prostor Muzeja Vučedolske kulture u Vukovaru, kakve moderna arhitektura nije vidjela prije njegove izgradnje. Koji je u ovih gotovo 3,5 godine od otvorenja pokazan, odnosno kojega je posjetilo više od 200.000 posjetitelja i koji su doživjeli na Vučedolu prapovijest, doživjeli ju kroz naš stalni postav, ali isto tako i kroz druge naše aktivnosti od multimedijalnih vodiča, audiovodiča. No posebnost zbog koje se Muzej Vučedolske kulture našao na pijedestalu u kategoriji inovacija godine je edukativna aktivnost za najmlađe posjetitelje. Dječji vodič pod nazivom Dolkine priče i arheološki dnevnik malog arheologa koje je i struka prepoznala. Naime, mi smo prije tjedan dana u Zagrebu također dobili priznanje, kolegica doktorica znanosti Mirna Šuljug i ja, za dječji vodič i dnevnik malog arheologa od strane Hrvatskog muzejskog društva. Turistička zajednica grada Vukovara prepoznala je potencijal Muzeja Vučedolske kulture i kandidirala ga na natječaj za nagradu Inovacija u turizmu na danima hrvatskog turizma. Tako se Vučedol našao u jakoj konkurenciji sa Zagreb Time Travel turom koja turistima pruža takozvano putovanje kroz vrijeme gradom Zagrebom i podvodnim parkom Punat s otoka Krka. Povjerenstvo koje je sudjelovalo u evaluaciji pristiglih ponuda ocijenilo je da apsolutno taj vodič i Dolkine priče zaslužuju tu nagradu, međutim dodijelilo je i kao cjelokupnom muzeju, cjelovitom konceptu muzeja nagradu kao inovacija godine, oslanjajući se na taj projekt ali i na sve ostale projekte koje muzej evo ove 3 godine od kad je otvoren vrijedno radi. Promocija bogatstva, kulture i baštine smjer je kojim ide gradska turistička zajednica. Turizam baštine je jedan od ključnih elemenata koji već sada, ali će evo u budućnosti zaista doprinijeti razvoju i konkurentskoj prednosti ovoga područja odnosu na širu regiju. Potporu svemu što rade daje i gradska uprava. Gradonačelnik Ivan Penava čestitao je Muzeju Vučedolske kulture i njihovim predstavnicima, za koje kaže da se rezultati njihova rada u promociji arheologije vide na veliko. Naravno da je to onda vrlo značajno i u marketinškom smislu, jer putem toga je naravno i muzej prisutan u eteru, šira javnost dobiva spoznaju da on pod broj 1 postoji, a onda naravno i da radi vrlo kvalitetno. Nagrade, ali i podrška struke i javnosti, dodatan su vjetar u leđa za realizaciju dugo iščekivanog projekta Vlade Republike Hrvatske, izgradnja arheološkog parka Vučedol vrijednog 15 milijuna eura. Nadamo se da ćemo kroz 4 godine imati priliku prezentirati i dovršen arheološki park sa svim sadržajima koji se ovdje trebaju naći, dakle od rekonstrukcije naselja, znanstvenog istraživačkog centra, rekonstrukcije megronaljevača bakra, poučnih staza, male farme, planetarija i restorana koji će također onda obogatiti turističku ponudu. Kako grada Vukovara, tako i cjelokupnog Podunavlja i u konačnici turističku ponudu Vukovarsko-srijemske županije. Treba podsjetiti i da će Slavonija sljedeće godine po prvi puta biti domaćinom Dana hrvatskog turizma. Muzej Vučedolske kulture bit će svakako nezaobilazna turistička stanica.
Predstavljanje života, rada i dijela rođenog otočanina Josipa Lovretića bilo je okosnica dana otvorenih vrata Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Josip Lovretić je preteča etnološke misli u nas u Hrvatskoj. Vrlo je značajan za sve istraživače, etnologe, antropologe, književne teoretičare, sve promicatelje tradicijske baštine. Za njegovih 83 godine vrlo intenzivnog života, evo 150 godina od rođenja i 70 godina od smrti, danas je vrlo aktualan. I on je običavao govoriti: kad sam bio sam, mislio sam u narodu, a kad sam s kim govorio, govorio sam u narodu, i to su bile moje knjige iz kojih sam učio i ti seljaci su bili moji učitelji. Centar za znanstveni rad HAZU u Vinkovcima od 2015. godine aktivno je uključen u obilježavanje 150. godišnjice života i rada Josipa Lovretića. Upravo je svoju slavu stekao unutar Akademije znanosti i umjetnosti, koja mu je i objavila etnografsku monografiju pod nazivom Otok, s kojom je surađivao i umalo postao akademik. Mi želimo kroz naše izlaganje, kroz ovu tribinu, ukazati dakle na važnost života i djela Josipa Lovretića, ali da kako i staviti naglasak na važnost kulturne baštine koja nam pruža identitet. Lovretićeva nastojanja da sačuva etnološke vrijednosti svoga kraja i njegovo djelo Otok tek sada dobiva na vrijednosti Kako nam sve odumire. Istaknuto je ovom prigodom. I vidimo kako ta, evo, nekadašnja povijest živi i u suvremenosti. Evo, ono što je on želio, bio bi sretan da danas vidi Vinkovačke jeseni i sve što se rodilo iz tog nastojanja, pa i njegovog nastojanja u tom smislu. I kao čovjeku i kao, evo, etnologu, kao književniku u određenom smislu, moramo mu skinuti kapu. Zavrijedio je da ga se sjećamo. Uz tribinu prikazan je i dokumentarni film o Josipu Lovretiću redateljice Ljiljane Mandić. Postavljena je i prigodna izložba, a programu su pridonijeli i učenici glazbene škole Josipa Runjanina u Vinkovcima. Onečišćenja zraka još veći u jesenskim i zimskim danima, kada brojna domaćinstva za grijanje koriste upravo drva. Dakle, uz rafineriju, grad i županija imaju obavezu brinuti o boljoj kvaliteti zraka, jer upravo lebdeće čestice najveći su problem od značaja za zdravlje ljudi. Saznali smo na okruglom stolu koji se u županiji održao u sklopu projekta Edukacija i osvješćivanje građana o kvaliteti zraka u Slavonskom Brodu. Županija je ta koja koordinira između onih koji provode aktivnosti i oni koji nam dostavljaju podatke, a to je Državni hidrometeorološki zavod, jer to su jedini pravi i relevantni podaci s kojima možemo raspolagati i o kojima možemo obavještavati građane, i Zavoda za javno zdravstvo, Županijskog zavoda za javno zdravstvo i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koji imaju stručnjake koji se bave upravo problematikom okolišnih čimbenika na kvalitetu i život stanovnika, i Zavod za javno zdravstvo će nam i danas u tom smislu prezentirati kako zrak u Slavonskom Brodu utiče na život i na kvalitetu života građana. Prema najnovijim podacima, s početkom sezone grijanja koncentracije lebdećih čestica su porasle, tako da je kvaliteta zraka u Slavonskom Brodu s obzirom na lebdeće čestice druge kategorije, dok je sumporovodik također koncentracije su povišene, tako da i do sada u 2018. godini je kvaliteta zraka druge kategorije s obzirom na kvalitetu življenja. Što se tiče ostalih parametara, kvaliteta zraka je prve kategorije. Broj oboljelih muškaraca od raka u Brodsko-posavskoj županiji najveći je u Hrvatskoj, a broj lebdećih čestica ima utjecaj na neke bolesti. U skladu s projektom Kako bi se pratilo zdravstveno stanje Brođana, već 3 godine u Zavodu za javno zdravstvo županije rade se ankete u koje je uključeno 250 ispitanika koji žive blizu rafinerije, oni koji žive dalje od centra u Podvinju i onih koji su u drugom gradu, riječ je o Novoj Gradiški. Prate se i hitne intervencije u vrijeme povećane koncentracije lebdećih čestica i sumporovodika.
mi hoćemo vidjeti kako je situacija kod nas. I mi hoćemo vidjeti da li bolesti koje bi se eventualno mogle povezivati sa onečišćenjem i rafinerije, da li imaju uspon, da li imaju pad i kakav je taj kontinuitet. Recimo, u samom predavanju kolege bit će prikazano i kakva je situacija sa leukemijama, pa će se moći vidjeti trendovi, kakva je situacija sa karcinomima pluća, sa incidencijom ili sa mortalitetom od pluća i sa ukupnim rakom. I ja ću prikazati ove podatke. Dakle, moće se vidjeti kakvi su trendovi i moće se zapravo vidjeti da li nešto raste, da li nešto pada, i onda na osnovu toga, ako su svi drugi faktori recimo stabilni, onda se može pripisati određenom faktoru. Ali tumori kao tumori imaju multikauzalnost. O problemu onečišćenog zraka govorio je i zamjenik gradonačelnika, koji je podsjetio da grad Slavonski Brod radi konstantno na energetskoj obnovi vrtića i škola, zamjeni kotlovnica i modernizaciji sustava grijanja, pa time i emisiji lebdećih čestica štetnih za zdravlje. Ali mišljenja je da se mora više učiniti po pitanju energetske obnove obiteljskih kuća u smislu većeg financiranja. Mi smo uputili prema Vladi Republike Hrvatske već davno zahtjeve da nam se povećaju učešća fonda u energetskoj obnovi obiteljskih i stambenih zgrada. Daleko bi se više ljudi sigurno odlučilo ići na energetsku obnovu svojih stambenih jedinica, znači obiteljskih kuća ili stambenih zgrada u gradskom središtu, kad bi imali postotak od 85%, pa zašto ne i više, od strane fonda, nego ovako sad kad je to 60-40, znači to su veliki izdaci, znači teško se ljudi na tako nešto odlučuju. Nažalost, nismo dobili potvrdne odgovore ni od strane ministarstva, ni od strane fonda na te naše zahtjeve, ali od njih ne odustajemo i ustrajemo i na tom i u buduće. 10 godina agonije u Slavonskom Brodu iritira sve iz razloga što se konstatira, a vrlo malo se provodi, poručuju iz ekoloških udruga i upozoravaju da u Slavonskom Brodu uz onečišćeni zrak postoje i drugi problemi. U Slavonskom Brodu je problem voda, problem tlo, problem elektromagnetsko isijavanje, problem otpad, problem promet i tako dalje. I mi smo se odlučili i idemo na formiranje zajednice ekoloških udruga u smislu da probamo grad Brod i okolicu štititi integralno. Dakle, uključiti što je moguće više stručne ljude i prestati sa ovim općenitim razgovorom, nego da zapravo radimo ono što će doći do rezultata. Edukacija u sklopu projekta ocjenjena je korisnom, ali naglašavaju da sve edukacije moraju biti istinite, stručne i korektne, te voditi ka rezultatima. Projekt provodi Brodsko-posavska županija, Upravni odjel za zdravstvo i socijalnu skrb, zajedno s partnerima, Zavodom za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije, Gradom Slavonskim Brodom i CTR-om.